A u banjalučkom naselju Petrićevac, u ulici Eugena Kumičića, počela je izgradnja kanalizacije i odveda oborinskih voda. Vrijednost radova je oko 40.000 maraka, a rok za završetak je 60 dana. Rješit će se time jedan od problema koji imaju ovdje stanovnici sa oborinskim vodama i slijevanjem. Na području ove mjesne zajednice cilj nam je, a tu je bio angažovan i savjet mjesne zajednice, da u dogovor sa društveno odgovornim kompanijama se uradi još jedno dječje igralište. A pošto je usvojen novi regulacioni plan, odnosno izmjene regulacionog plana za dio ovog područja, postoji potreba za objektima od društvene namjene, možda je prioritet ambulanta zbog lošeg stanja. Tako da na jednoj lokaciji na kome je predviđeno više tih objekata društvene namjene, upravo razmatramo da se uđe u projektovanje prvog od tih sadržaja nakon što je Skupština grada nedavno usvojila izmjene regulacionog plana.